Od udara groma, osim kobnih, moguće su 3 vrste posljedica. Može biti opekline kože, mogu biti unutarnje ozljede, mogu biti lomovi ili ozljede lokomotornog sustava. Udar groma ostavlja teške posljedice. Najčešće izazove teške opekline kože, pogađa srce zbog čega često dođe do aritmije, mozak i pluća. Uglavnom 2/3 pacijenata ima neke trajne posljedice koje mogu biti ili u živčanom sustavu ili u lokomotornom sustavu. Znaju li građani kako se zaštititi od grmljavine? Isključiti jedino struju zbog aparata da ne odu. A kada ste vani? Prilikom grmljavine? Pa nisam razmišljala, vjerujte da nisam. To sam čuo negdje, leće na zemlju. Leće na zemlju, klonice drva, drveća. 112 Zagreb, izvolite. U Državnoj upravi za zaštitu i spašavanje telefoni neprestano zvone. Ljeti kada su olujna nevremena učestala, veći je broj poziva zabrinutih građana. Ako smo nigdje na otvorenom prostoru, sigurno je biti u automobilu, izbjegavati visoka stavla, izbjegavati osamljene objekte, isklanjati se u njih, nego biti u nižim dijelovima šume, u nekom grmlju, što je puno sigurnije. I jasno, pokušati biti što manja meta. To znači ne stajati, nego se čučnuti. I u zatvorenom prostoru treba pripaziti. Električne uređaje je potrebno isključiti, ne koristiti fiksne telefone i po mogućnosti ne koristiti to vrijeme za kupanje, tuširanje i sl. Bitno je izbjegavati metalne predmete kao i kišobrane koji imaju metalnu dršku.